Prema nedavno objavljenoj studiji italijansko-francuskih istraživača sa sveučilišta u Veroni i Cannesu, GMO je štetan. Izrazito je kancerogen i izaziva teška oštećenja bubrega i jetre. Istraživanja su provedena na štakorima. Tijekom istraživanja koje je trajalo 2 godine, 200 laboratorijskih štakora dobivalo je GM kukuruz uz dodatak glifozata, herbicida širokog spektra. Te su ženke 2 do 3 puta brže ugibale od ženki u kontrolnoj skupini, i to uglavnom zbog razvoja tumora dojki. Mužeci su 3 do 5 puta češće dobivali nekrozu jetre i dvostruko češće oštećenje bubrega. Tumor se razvio i do 600 dana ranije. Tako da se u ovoj studiji jasno naglašava da ne možete odvojeno gledati efekte genetski modificiranog kukuruza i glifozata. Oni su zapravo zajednička ponuda na tanjuru. Studija, kaže, potvrđuje prijašnje zaključke znanstvenika o toksičnosti glifozata. On se raspršuje po zasijanim GM usjevima u želji da se sprži sve osim GM biljke. Ovo istraživanje dokazalo da uobičajena istraživanja koja traju samo 90 dana nisu dostatna da bi se pokazao ovaj efekt. Znači, ti su se efekti pokazali tek nakon nekoliko mjeseci istraživanja. Ta je studija, kaže Vrček, upozorenje da s genetički modificiranom hranom nešto nije u redu. Primjerice, u Argentini se u posljednjih 10 godina jako povećala površina pod genetički modificiranom sojom. Liječnici su tamo napravili cijeli jedan kongres gdje su pokazali podatke da se u gradovima gdje se rasla ta GMO soja, da je došlo do većeg broja pobačaja kod žena i raka kod djece. Smatram da je GMO ne samo iz tog aspekta, odnosno štetnog utjecaja na zdravlje ljudi, vrlo štetan općenito za okoliš, s obzirom na to da su i neka druga istraživanja pokazala da je utjecaj GMO usjeva poguban za biološku raznolikost. U ožujku ove godine Francuska je ponovno uvela moratorij na uzgoj GM sjemena. On je bio na snazi od 2008. do 2011. kad ju je poništio Francuski vrhovni sud. U zemljama EU-a ne postoji općenita zabrana, nego je svakoj članici prepušteno da kroz zakonsku regulativu rješava to pitanje. Imate neke države poput Velike Britanije i Švedske koje su prilično prijateljski raspoložene prema genetski modificiranim organizmima i imate neke države koje imaju dosta visoku kulturu prehrambene industrije i poljoprivrednu tradiciju poput Francuske i Austrije, gdje su države prilično neprijateljski raspoložene prema GMO-ima. Sva hrana za ljude se mora označavati da u sebi sadrži GMO i to je dosta dobar mehanizam, jer je u praksi pokazao da građani Europe ne žele kupovati takvu hranu i nje praktično nema na tržištu, jer jednostavno i ono što je bilo se je povuklo zato što nije bilo potražnje. U Kaliforniji će se za mjesec dana održati referendum o označavanju genetički modificiranih proizvoda, takozvani Proposition 37. Time bi se omogućio njihov lakši bojkot na policama. GM oznaku imao bi svaki proizvod s 0,5% GM sastojaka, gotovo dvostruko manje nego što je dopušteno u Europi. To je lekcija i za Europu i za Hrvatsku, jer bi i mi sve te probleme i sve te kontroverze oko GM usjeva mogli riješiti jednim poštenim referendumom. I u Europskoj uniji i u Hrvatskoj hrana koja sadržava do 0,9% GM sastojaka ne mora se označavati, no to nije znanstveno utemeljena brojka. Nije na koji način ne jamči sigurnost ili štetnost proizvoda, smatra Vrček. Neke institucije u Europi već zahtijevaju da se taj prag tolerancije smanji na 0,1%. Ako se u proizvodu do 0,9% nađu ostaci genetski modificirane biljke koja je autorizirana, ona se smatra prema EFSA-inu da je ispravna i, znači, zdravstveno ispravna, sigurna. EFSA je Europska agencija za sigurnost hrane, a njihove su evaluacije dodaje parametri rada i postupanja Hrvatskog ministarstva zdravlja. Inače je naše zakonodavstvo posve usklađeno s odredbama zakonodavstva EU-a kada je riječ o genetički modificiranim organizmima. Međutim, zbog Hrvatske iznimne biološke raznolikosti i krajobraznosti, mi smo na nacionalnom nivou donijeli i restriktivnije odredbe koje onemogućuju uzgoj i sjetvu GMO-a. Usto se za sve autorizirane genetički modificirane kulture odobrene na tržištu EU-a zahtjeva dodatna procjena rizika koju daje Hrvatska agencija za hranu.
Dodajmo da su se sve županije i grad Zagreb proglasili kao područja bez GMO-a. No do ulaska Hrvatske u EU trebala bi se donijeti strategija o koegzistenciji GM i tradicionalnih, odnosno organskih usjeva. Smatram da Hrvatska nipošto ne treba žuriti sa donošenjem ovakve strategije s obzirom na činjenicu da je najveće bogatstvo sa kojim Hrvatska raspolaže upravo biološka raznolikost. Oni koji su došli na ideju koegzistencije ekoloških, konvencionalnih i GM usjeva zapravo ili namjerno ili ne vide činjenicu da, ne znam, da pčele lete, da vjetar puše, da sjeme, genetski modificirano sjeme uredno leti i do 25 km u radijus. To pretvorite u površinu pa ćete prekriti vrlo lako cijelu Hrvatsku sa genetski modificiranim sjemenom. Nadamo se da će se kroz zakonsku regulativu uvesti što više zapreka kako bi potencijalni uvoditelji genetički modificiranih organizama na naše područje odustali od takve namjere. Jer uz prikladnu deklaraciju na policama, smatra Vrček, postoji prilika za osobni bojkot tih proizvoda. No sa zagađenjem naših polja i oranica velika je opasnost od nepovratnog oštećenja okoliša.